Če ki ima? Čest ti, Jara. Šta, Marija? Evo, gledamo u lijepu djevojku, ona ide u Dubaju, udaje se. Mužu ima dva naftovoda. Hoćemo joj svadbu pjevati? Hoćemo, Marija. Kako se zoveš, djevojku? Monika. Monika, čuje Monika, a? Monika, on se zove, znaš kako se zove? Meho Čičkavi. A gdje mi reci ovo, Čiki? Molim, nutka moja. Ona je, kakav će muž biti? Hoće, on je potavno. Hoće biti ingliran. Ovo. Kako ne? Al sam, jel? Sve. I svakta, jel? Sve. Opet dođo Sarajevo. Pjevat ćemo ti mi. Kao nekad davnih ljeta. Tohađamo lijepi. Ale sreto. Tohađamo. Vašik ženu. Evo. Baš češćom. Čuj ovo, čuj. Da se šeta. Eta.